Unatoč vrućinama i suhom vremenu, na igralištu Graščina nogometnog kluba Klana trava je zelena. Tajna je u novom sustavu za navodnjavanje, koji je u funkciju stavljen prošlog tjedna. Svi misle da je Klana visoko, da je tu sve kišovito i tako dalje, ali sami smo se uvjerili, naročito ovih dana, da su temperature bile u Klani i preko 33 stupnja, znači da i ovo igralište treba poljevanje. Riječ je o investiciji vrijednoj nešto više od 200.000 kuna, od čega je Hrvatski nogometni savez sudjelovao s 50.000, a ostatak je financiran od strane općine Klana. Ja bih rekla da je ovo jedan poseban dar našem nogometnom klubu Klana, budući da iduće godine se slavi 90. obljetnica od osnutka kluba, što je za Klanu i za povijest nogometa u Klani svakako jedna jako značajna obljetnica. Nakon nadstrešnice i novih slačionica na red je tako došlo i navodnjavanje, što će bitno poboljšati uvjete treniranja svih dobnih skupina u klubu. Klub se trenutno takmiči u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Znači, pored seniorskog imamo Morčiće, imamo pionire i juniore, tako da klub broji oko 90-ak članova. Na terenu je raspoređeno 15 mlaznica, a za potpunu učinkovitost čeka se još samo zamjena sata od strane tvrtke Vodovod i kanalizacija, čime će se povećati i pritisak vode. Kolovoza općina Klana slavi svoj dan i zaštitnika Svetog Roka. Rokova je središnja manifestacija u godini koja obiluje najrazličitijim sadržajima, no ove godine odustalo se od svih predviđenih programa, te se dan općine obilježio samo svečanom sjednicom općinskog vijeća i dodjelom nagrada u lovačkoj kući u Liscu. Zadovoljni smo koliko možemo napraviti, maksimalno se trudimo. Ono što je bilo najvažnije su definitivno projekti reciklažnog dvorišta i početak, odnosno započinjenje projekta obnove vatrogasnog doma, koji je jedna od najvažnijih infrastrukturnih ulaganja u općini Klana. Naravno i daljnji nastavak potpore djeci i mladima kroz stipendije. Prije 3,5 godine kada sam stupila na mandat, ono što mi je bilo najbitnije bilo je poboljšati cjelokupni socijalni život naših mještana. To se prije svega odnosi na mlađu populaciju i na najstarije. Tako smo prošle godine, evo, uz pomoć Primorsko-goranske županije uspjeli nabaviti kombi za prijevoz djece od 1. do 4. razreda. Nakon dugo godina u Klani, odnosno prvi put u povijesti, u Klani je zaživjela jaslička skupina, tako da nam u jaslice polazi 12 malih polaznika. I produženi boravak. Znači, dugo se godina govorilo o produženom boravku u osnovnoj školi Klana, međutim prvi put je to prošle godine zaživjelo. Tako da moram reći da zaista ono što sam željela što se tiče područja predškolskog i školskog obrazovanja, to sam i ostvarila, a isto tako i projekt Zaželi nam je uvelike pomogao što se tiče naših najstarijih korisnika, jer čak 9 gerontodomaćica skrbi se o 41 korisniku, svakodnevno im pomažu u socijalizaciji i zaista olakšavaju im svakodnevicu. Možemo li navesti općina Klana, koliko stanovnika ima i s kojim proračunom stvari barata, tako možemo to tako reći, odnosno koliko bi vam bilo i potrebno možda? Pa ovako, općina Klana je jedna od teritorijalno možda čak i najvećih jedinica lokalne samouprave u Primorsko-goranskoj županiji, međutim brojem stanovnika svakako jedna od manjih, a isto tako i proračunski. Naš proračun je nešto malo više od 15 milijuna kuna i to najviše zbog naših projekata. Mi smo u protekle dvije godine ostvarili jako puno projekata, prijavili smo se na jako puno natječaja, tako da u tijeku je projekt reciklažnog dvorišta u općini Klana, projekt obnove vatrogasnog doma, projekt sanacije krovišta na kinosali u Klani, također obnavljamo groblje. Gledajte, sve te stvari bitno utječu na proračun. Naravno, priželjkujete i nešto više stanovnika i više proračunskih sredstava kako bi izveli možda investicije koje su vam i bitne i koje imate možda u planu za nekakav naredni period. Možemo li i o njima koju riječ reći? Što ste nekako si zacrtali da želite još napraviti, ali možda manjka, evo, ovih novčanih sredstava?
Pa evo, svakako mi imamo jako puno sportskih udruga, a željela bih istaknuti da imamo čak 3 bočarska kluba i njihova velika želja je jedno natkriveno bočalište, tako da objedinimo sva ta 3 kluba i meni bi to bila jako velika želja, tako da čak smo krenuli u nekakve pregovore o projektnoj dokumentaciji prije cijele ove korona krize, ali svakako evo ja obećajem da ćemo to nastaviti, zato jer to bi nam bilo jako bitno za sve te naše bočare. Što se tiče ostalih aktivnosti, evo, ja bih samo željela istaknuti da sam osobito zadovoljna kako smo spojeni s ovom cestom sad novom. Praktički 15 minuta treba od Klane do grada. Doseljava nam se sve više mladih obitelji koje evo, izražavaju sreću i jako su zadovoljni što žive upravo tu u Klani zbog ovih stvari koje sam vam prije navela, a to su jaslice, produženi boravak, naš multimedijalni centar, znači sva ona mjesta gdje zaposleni roditelji mogu smjestiti bez ikakve brige svoju djecu, znači i normalno raditi. Osim toga, Klana je zaista lijepo i ugodno mjesto za život. Na svečanoj sjednici podijeljene su nagrade istaknutim članovima društva. Jure Štoko, učenik generacije te sve razrede u osnovnoj školi Klana, završio s odličnim uspjehom i uzornim vladanjem. Sudjelovao je na brojnim natjecanjima, a najveće uspjehe postigao je na županijskom natjecanju iz matematike, gdje je osvojio 2. mjesto, te na županijskoj vjeronaučnoj olimpijadi. Jure će svoje školovanje nastaviti u gimnazijskom sportskom smjeru i nada se da će postati uspješan nogometaš ili nogometni trener. Ova nagrada mi je bila, a znači mi dosta, jer on trudio sam se svih 8 godina za to i lijepo dođe ovako i eto. U čemu se je ovo najuspješniji? Pa nogomet mi ide nekako najbolje, ali volim onako sa strane i vatrogasce i ne znam, škola mi onako je na prvom mjestu, ali sport mi je ipak najbitniji nekako i tako nekako u budućnosti isto želim sve u sportu. Nagradu općine Klana za predano i uzorito djelovanje u području zdravstvene skrbi dobila je Ivanka Štenberger, viša je medicinska sestra koja je radila u patronaži te u savjetovalištu za dojenčad, predškolsku i školsku djecu. Ja sam baš sretna i uzbuđena i baš mi je drago i baš su mi se pobudile te emocije na prošlost. Radili ste kao medicinska sestra? Ja sam radila kao medicinska sestra i kao viša medicinska sestra, sestra na patronaži. Što bi značilo da ste jako dobro poznali sve mještane na ovom području? Jesam i šire, jer radila sam u Klani, znači kompletnu zdravstvenu zaštitu, ali i preventivu i kurativu i u savjetovalištu i u kućne posjete i patronažu, a kad sam završila višu medicinsku školu, dispanzersku patronažni smjer, onda sam radila na čistoj patronaži i u savjetovalištu. A kad je bila reorganizacija u zdravstvu, jedna patronažna sestra na 5000 stanovnika, Klana ih ima oko 2000, ja sam uzela teren u gradu i zatim Viškovo se je širilo, onda sam se premjestila na općinu Viškovo. Tak, kad bi sad razmislili malo o svom pozivu koji ste odabrali, bili ga mijenjali, da možete ponovo birati ili bi dalje izabrali isto? Pa čujte, ja bi to i dalje izabrala isto. Za doprinos vjerskom životu u općini Klana nagrađen je njihov dosadašnji župnik, velečasni Jura Moguš. Nagrada koju sam dobio od općine Klana za mene u prvom redu znači jedno priznanje za boravak, rad u Klani koji je 19 godina trajao. Veseli me da su to ljudi prepoznali i da su mi to priznali. Posmrtno nagrada je dodijeljena Dragoljubu Cvjetkoviću za istaknut rad u sportskim aktivnostima, a na sjednici su dodijeljene i nagrade za najljepše uređene okućnice i balkone u općini Klana.